Dobrodošli u emisiju iz kulture 100 lica portala Volim Ivanić Grad. Danas predstavljamo gradonačelnika Ivanić Grada, gospodina Javora Bojana Leša. Dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. Evo, govorit ću vam vi, makar prije 10 godina, sada je prošlo 10 godina, kada ste radili izložbu u Ivanić Gradu o pticama močvaricama, u 5. mjesecu je to bilo, kada i niste slutili da ćete možda biti gradonačelnik, Pučko otvoreno učilište u suradnji s vama i sa vašom institucijom Zagrebačke županije. Imali smo izuzetno jedno, naime ja volim profesionalizam. Vi ste se i cijela vaša ekipa iz županije se pokazala izuzetno kvalitetna i to je bilo, kako bi rekli, piece of cake. Interesantno, profesionalno, zanimljivo i cijela ekipa vas je pratila. Vi ste taj projekt imali i na području županije u suradnji s drugim učilištima. Pa je istina, evo, mogu reći čak stvarno da je to i krenulo na moju inicijativu. Ja sam tu izložbu prvi put vidio u Opatiji, ona je bila izložena u Opatiji i onda sam se informirao i nekak je baš moj šogor radio na porti u Prirodoslovnom muzeju i onda smo mi zamislili da bi to bilo dobro u Ivanić Gradu i obratili se vama, našli na tu suradnju, naišli. Isto slažem se da je to bila jedna stvarno dobra priča, izvrtila se u cijeloj županiji, mislim da je čak kasnije išla i u Krapinsko-zagorsku županiju, a profesionalizam naravno koji u svakom poslu, kad radite posao, nastojite ga raditi što je moguće profesionalnije, ne? I kroz svoj nekakav život sam uvijek pristupao poslu ozbiljno i kad se radi posao, onda ga treba odraditi. Možda je sad interesantno, vi ste tamo bili u kancelariji s još jednim gradonačelnikom. To je meni malo nestvarno, evo znam taj podatak, gospodin Krešo Beljak. I kako tada niste, zanima me ta priča, tada niste sanjali vjerojatno da ćete jednog dana postati gradonačelnici ili ste već onda možda imali nekakve vizije? Nisam, uopće mi to nije bilo niti u najluđim nekakvim snovima ni u interesima tada da bi postao gradonačelnik. U to vrijeme stvarno sam nekoliko mjeseci radio zajedno i sjedio u kancelariji sa Krešom Beljakom, on je bio prvi ravnatelj, mislim, te institucije, odnosno prvi zaposlenik u županiji i nakon toga je on išao u te izbore i on je zapravo postao gradonačelnik 5 godina prije nego ja. Ali je tu uvijek jedna zanimljiva priča da smo zapravo, evo ga, tada bili ova dvojica na istom radnom mjestu, nijedan nije bio na toj funkciji i danas, evo ga, je to možda jedna dobra anegdota za ispričati i ima tu. Bilo bi dosta priča koje bi se iz tog perioda mogli ispričati. Zapravo, to je interesantno kad si ovako odrasla, zrela osoba pa se tako zatekneš u nekoj kancelariji. Kolege koje vrijede, naravno računaš uvijek na sebe da i ti tako to vrijediš, uvijek postoji mogućnost da će se neko proslaviti na nekom određenom području. Znam djeci govoriti po školama da pamtite s kime sjedite u klupi, ko vam je u razredu. Uvijek je potencijalno da će se neko proslaviti kao sportaš, kao umjetnik, kao političar, znanstvenik, liječnik, ne znam, pravnik, kao trgovac, sve je vrijedno. Pa istina, nikad se ne zna gdje vas život odvede. Evo, na neki način sam ja danas u toj poziciji u kojoj vjerojatno nikad nisam stvarno ni sanjao da ću biti. Karte su se tak nekako krenule, život je u tom smjeru krenuo, nikad nisam stvarno vjerovao da bi se uopće mogao politički angažirati. Ja sam iz jedne obitelji, prosvjetarske, roditelji su tu bili izuzetno u prosvjeti aktivni, pa imali smo i u bivšoj državi političara, isto u familiji, znači stric je čak bio u bivšoj državi saborski zastupnik, ali nekak sam ja bježao uvijek od te politike i nikad se nije o tome razgovaralo na taj način, tako da je za mene na kraju čak i iznenađenje da sam na kraju završila na ovakvoj funkciji. I zato je zanimljiv taj vaš feedback, taj obiteljski, dakle to djetinjstvo. Vaša mama Đurđa bila mi je kolegica u školi, jedna izuzetno kvalitetna osoba, nastavnica likovnog. Čak i izložba, nažalost, poslije njezinog odlaska, isto je također u suradnji sa Pučkim učilištem Palma Klum Posavec i ja i ekipa iz učilišta. Napravili smo omaž na neki način njezinim radovima. Bila je samo zatajna, nikada nije željela to prije se isticati. Otac Tonček, eto, bio je isto nastavnik u školi, ravnatelj ili direktor radiostanice, skoro se rekao Volim Ivanić, ali mogla se i onda zvati radiostanica obiteljskog radija Ivanić. I o njemu imam isto također jednu anegdotu, dakle kao nepoznati lik koji je došao 70. godina u Ivanić Grad, jedan prvi roman koji sam napisao za odrasle, tu su me uputili da on jedini je ovdje koji može to ispraviti. Dan danas imam ispravke, nažalost taj roman, ili možda na sreću taj roman nikad nije izašao, ali imam bilješke vašeg
vašeg oca tako imao strpljenja, dakle s nepoznatim likom pročitati. Ja si danas zamišljam kad bi meni neko ponudio da idem nečiji rukopis gledati, uređivati, bojim se da ja ne bi imao strpljenja. Tako da ste zapravo imali izuzetno strpljive, samozatajne, kvalitetne, produhovljene roditelje. Pa evo, ja sam stvarno uvijek pozitivan i posebno bih rekao ponosan i na mamu i na tatu. U familiji tato je zapravo bio uvijek strog, on je bio izrazito strog otac i zahvala sam mu danas na tome. Ja možda nisam takav što mi je, evo danas krivo sad što nisam bio stroži, a mama je više bila rame za plakanje i uvijek što se tiče da familije uvijek ta. A i moja situacija je bila specifična, znači ja sam jedno dijete koje je došlo nakon jedne obiteljske tragedije i bio sam velika maza u familiji i uvijek sam imao nekakav poseban ipak status. Bilo mi je lakše nego mom bratu njemu je bilo puno teže u tom kontekstu, još je bila nekakva veća disciplina i strogost. Kad sam ja došao na red, već se to malo korigirala. Ne? Ali sasvim sigurno i mama i tata kao profesori, učitelji, jedne pozitivne isto osobe, mislim, koje se doživljavaju pozitivno u gradu, su izuzetno pomogle i meni i u ovoj funkciji. Ja uvijek znam reći da teško može da bi bio gradonačelnik, da mi oni nisu bili roditelji i da nemam taj nekakav obiteljski slijed od njih i ljudi ih znaju i isto ih uglavnom pozitivno percepiraju i vjerojatno je i takva nekakva onda i percepcija i na mene se prenosla u tom kontekstu. Ne? A kažem, trudim se na poslu, raditi ga profesionalno i što bolje za grad danas. Tu sam, di sam. Spomenuli ste brata Gorana, evo, mi se viđamo na teniskom terenu, ali poznato je da ste i vi bili sportaš, rukomet. Jel vi možete pokazati, ne znam, gdje niste povrijeđeni? Je li ostavljalo traga, naravno bili ste uspješan sportaš, trenersku ste završili kao trener, možda i o tom dijelu života i to vas je zapravo na neki način isto profesionalno, nema tamo zabušavanja u sportu. Pa dobro, sport je uvijek pozitivna stvar u odgoju, ja bih rekao. Naučite se na sve, i na pravednost i na nepravednost, na rad, na muku i na neuspjeh i na uspjeh. Sport uvijek stvarno doživljavam kao jednu izuzetno pozitivnu stvar za one ljude koji se odluče, naravno, baviti sportom. To je jedna životna škola. Rukomet je dosta grub sport, pogotovo prije je bio i puno grublji, ja mislim, nego što je to danas. Tragovi postoje, ozljede postoje. Evo, momentalno stvarno imam dosta problema sa kukom desnim i to baš, evo, mnogo rukometaša upravo se u tim mojim godinama žali na koljena, na kukove. To je plod zelenjaka, terena, tvrdih podloga, betonskih podloga, kako se nekad igralo vani, na kiši, na snijegu. Treniranje, znači, u uvjetima koji nemaju veze sa današnjim nekakvim rukometom i sportom, ali evo, drago mi je da danas djeca u Ivanić-Gradu imaju puno bolje uvjete stvarno za bavljenje sportom i pogotovo dvoranskim sportom. Tu je i dio grada, zasluga je dio grada. Ovako, htio bih reći, naime, ja isto znam djeci po školama govoriti da sam imao, isto sam kad sam bio mlađi, imao sam nekakve ambicije, uvijek si mislio da će zbog tebe svirati se himne, da će biti negdje pobjednik i tako. I onda im kažem jednu rečenicu koja izbuni, imao sam sreće što sam bio natalantiran. Evo, dan danas se bavim sportom, nisam nigdje povrijeđen, dakle ništa, da sam bio u vrhunskom sportu. Svaki vrhunski sport izuzetno je, evo, to ste malo prije rekli, nažalost, evo, te posljedice tako ostaju. Pa je, evo, ja nisam nikad igrao profesionalno, nisam nikad igrao za nekakve novce, uvijek je to bilo amaterski, ali dosta ozbiljno, mogu reći, stvarno se tome pristupalo. Ivanić-Grad je kroz taj klub stvarno uvijek težio nekakvom napretku i bilo je faza stvarno, evo, kada su dolazili treneri izvana koji su nam, recimo Milan Bobić je došao meni kao klincu, kao trener iz velikog kluba iz Zagreba koji je tad bio nešto i on je doveo opet neke nove načine rada koje smo mi pratili i drago mi je da je iz desetljeća u desetljeću zapravo ti naši klubovi sve više i više rastu. Vidim i da dan danas
U mnogim sportovima smo stvarno uspješni u gradu. Ja se trudim sa pozicije na kojoj sam danas to mogu da što više tih sportskih terena uredimo, da uredimo infrastrukturu, da nam uvjeti za sport budu bolji. Trudimo se, evo ga, i u gradu ga prikazati kao grad između ostaloga i sporta. I drago mi je da to uspijevamo. Vidi se taj napredak i baš ste dotaknuli to uspijeva. taj dio teme. Naime, ovako, ja ću sad reći ko mali Ivica. Onako uvijek sam zamišljao da gradonačelnik ili načelnik u bivšoj državi, evo dugo živim tu, ja nisam rođen ovdje, ali evo 50 godina, uvijek sam mislio da čovjek koji je na vrhu bilo općine, bio nekada danas, da mora nekakvi trag ostaviti. Isto tako mislim da u nekakvoj piramidi, kad je neko gradonačelnik, da zapravo je, kad je i, ne znam, direktor, ravnatelj neke institucije, da itekako dobro imati izuzetno kvalitetne, možda čak i bolje ljudi nego što si sam. Jer je lakše raditi sa ljudima puni znanja, profesionalcima, evo riječ koju stalno ponavljamo, nego li sa nekim koji je puno slabiji. Pa je, evo, ja mislim, kažem, postoje sigurno sektori u kojima ja mogu parirati možda svima i sektori u kojima zapravo ne znam ništa ili znam zapravo vrlo malo i niti ne mislim da znam. Ja se naprosto trudim i trudio sam se, evo, od početka tog nekakvog te svoje funkcije da nastojimo zadržati kvalitetne ljude na kvalitetnim mjestima. Ne? I mi se nikad nismo vodili nekakvim politikanstvom u gradu, nismo smjenjivali ljude zato što su nekakve sad drugačije političke opcije, ovo ono. Zasluga roditelja. Da, nastojali smo zadržati, ja sam barem nastojao zadržati to da Ivanić Grad bude grad svih građana, bez obzira na nekakve političke opcije i da ljudi koji kvalitetno rade svoj posao u institucijama i grada i šire trebaju ostati raditi te svoje poslove i time smo se vodili i stvarno na nekakvim funkcijama, kad gledam di su se nekakvi ljudi mijenjali, to je bilo isključivo prvenstveno radi profesionalnosti, a nikada radi nekakvih političkih smicalica igra. To smo uspjeli zadržati sasvim sigurno u našem gradu i to mi je drago i mislim da zapravo jesmo toliko uspješni i sve uspješniji i u području kulture, evo sad visokoškolstva, sporta i svega ostaloga. Turizam, evo, gdje smo stvarno mi ko grad prebacili, nekad je to sve bilo pod kapom gradonačelnika i novci i sve. Mi smo i novce sve prebacili turističkoj zajednici koja sad upravlja poprilično samostalno, znači sa sustavom. Dosta mislim da dobro to funkcionira, da smo uspjeli dobiti nekakvu širinu ljudi koji su sad pod tom kapom, da se osjećaju tu korisno, da su stvarno svojim nekakvim radom mogu pomoći razvoju grada u različitim sektorima. Mislim da u tom kontekstu je danas bolje nego što je bilo. Vi ste zapravo na neki način, zapravo ne na neki, na pravi način, da i nećete biti više gradonačelnik, ostavili ste traga u ovom gradu. To je ono što sam ja kao obični građanin znao zamjerati. Daj ostavi, daj napravi nešto, neko rješenje po čemu ćete se sjećati. Dobro, Deželić je davno bio, ali svi bi željeli i zapravo bi trebali biti na tom tragu, jer imamo nekoga ko nas je mogao pokazati zapravo slijed. Vi ste zapravo ostavili itekakav trag sa vašom naravno ekipom za vašega mandata na tom sportskom parku, na toj šetnici u Zlonju, na svim ovim sadržajima koje možemo sad spomenuti, koji su me, evo, imao sam prigodu čitati što se sve predviđa i što će sve biti. Dakle, nije sad samo, ja znam da je grad komunalna zapravo, to je najbitnija infrastruktura, to održavati i znam da to ljudima jako bitno, ali još nešto što ostaje onako za sva vremena. Ovo će se mijenjati, za 20 godina će promijeniti, ne znam, ili 30 kako trajanje ove podzemne, nadzemne, cijevi to ostaje, ali betone, asfalte, tako to nešto, ali ovo je nešto što zapravo je slika. Inače, taj Ivanić Grad je toliko dobar, ne znam, mislim da sam to čak spomenuo u nekoj emisiji, prije rata sam imao prigode letjeti iznad i čudio sam se urbanistima kako je to lijepi grad, onako pomisliš kad bi ja tu živio, kako je dobro, a živiš tu, ne vidiš s ove donje strane, ne vidiš ono što je od zgora. Pretpostavljam da je sada to izuzetno još bolje napravljeno ili je obilježena ta šetnica koja će se evo i nastaviti, pa evo imate prigodu sad ovaj dio. Pa dobro, ne bi sad to iskoristio da hvalim nešto, pogotovo ne nešto sebe postoji, ili grad, ali definitivno gledamo u budućnosti, radimo na tim gradskim projektima, ne. Cijela ta vizura sportskog parka, sportski park Naftalan, bazeni,
uređenje onoga cijelog prostora je također vrlo brzo pred nama i već je krenula, vide se ti nekakvi radovi. Može se reći kad ćemo se kupati u bazenu, evo da to preskoči. Definitivno, evo po onome što znam i do kraja godine ja mislim da će biti gotovi bazeni, iduće godine da ćemo se kupati u tim gradskim bazenima. Grad također je u fazi projektiranja jednog dječjeg akva igrališta, isto još dodatni sadržaj za djecu na Zelenjaku, na sportskom parku, onaj bazen koji je započet samo doprinosom još, ne znam da li sam ja, bio sam valjda klinac, znači kad nije nikad napravljen, neće biti bazen, ali će biti jedna koncertna pozornica gdje će se stvarno napraviti jedan amfiteatar, gdje će se odigravati i ljetna kina na otvorenom, kazališne predstave, kulturni život, znači će se isto moći prebaciti na Zelenjak. Momentalno, evo, smo u izradi koncepta rješenja Starogradske jezgre. U 10. mjesecu očekujem prezentaciju, 3D prezentaciju kako smo mi zamislili kao gradska uprava da bi to trebalo znači izgledati. Tu imamo velikih problema sa Ministarstvom kulture, to je sve zaštićeno. Polako probijamo te nekakve barijere da nema stvarno potrebe tu za takvom zaštitom, da treba dozvoliti možda pojedinačne objekte zaštititi, ali baš cjelokupnu jezgru ne. Otvoriti ju, ali znači rješenja koja ćemo mi kao grad ponuditi će biti na temeljima tih konzervatorskih rješenja, neće sad to biti nekakva moderna metropola, zadržat će se taj kontinuitet toga. Štih ovaj poseban štih, a grad, ja stvarno putem po Zagrebačkoj županiji znam svaki grad i nema niti jedan grad tako koncipirano gradsko središte koji Ivanić grad. Ivanić grad stvarno ima taj, možda jesmo mali, sve to i taj, tu fusnotu grad, stvarno možemo reći da imamo. Znači, nema stvarno grada, moraju se umjetno stvarati takvi prostori. Ivanić grad stvarno urbanistički od početka ima formu grada, gradskog središta, te urbane cjeline, starogradske jezgre, mogućnosti te nekakvoga, Zrinjevca koji postoji, park sa tim svim. Mislim, nijedan grad nema tako koncipirano to. Možda Samobor, evo, koji je možda čak jedini koji ima. Sve ovo su nekakvi gradovi koji to stvaraju umjetnom putem, moraju sad nešto izmišljati da bi dobili tu nekakvu formu grada. Ivanić od uvijek je, kako bi rekli, stari Ivančani, ima taj štih stvarno grada. I želim vam stvarno da zadržite da se zove Kokošarski plac i takove stare nazive. I znam da ćete dvije po dvije kuće, u suradnju ćete to raditi, naravno ne može to grad sam isfinancirati sa županijom, sa ovim evropskim fondovima. Pa mi sad imamo koncepciju da ćemo nekoliko tih objekata namjeravamo otkupiti, koji su na prodaju u starom gradu i zaštititi ih, odnosno urediti na taj starogradski način i dati im znači određenu namjeru. U tom kontekstu ćemo tražiti europske novce kroz europske projekte, a infrastruktura cijeloga grada ide kompletno, znači u izmjenu, s obzirom da smo već prošli na natječaj za izmjenu kanalizacije u cijelom gradu, to je oko 280 milijuna kuna. Znači sve ulice starog grada će se dići praktički u zrak, znači idu dole, ide kompletno nova infrastruktura, kanalizacijske cijevi, kompletna izmjena plinovoda, vodovoda i svega, kroz 2 godine se očekuje početak, znači radova i nakon toga će se ulice urediti u starogradskom štihu. Znači neće se ruknuti samo asfalt da ono bude poasfaltirano, nego ćemo tu dozu znači starogradske jezgre sa popločenjima na taj starogradski način, kandelabrima, cijela infrastruktura, znači formiranje novih malih trgića u znači razgovoru s nekim i privatnicima bi trebalo stvarno taj naš stari grad napraviti jednim, ja volim reći da ćemo imati najljepšu starogradsku jezgru u ovom krugu, da ćemo biti grad sa najljepšom starogradskom jezgrom. Hvala vam i na toj viziji, hvala na ostvarenjima. Po ono što sam pročitao, 80% uglavnom i to je veliki postotak ostvarenja. Želim vam i u buduće, a najviše vam, evo sad smo mi na kraju razgovora, a najviše vam želim skorašnjih 5-0, ocjenu koju ste vjerojatno voljeli u školi. Ne znam kako ste se to informirali, ali dobro. Sretan rođendan, evo. Volim inače tako kad je 5-0 i kad su 2 petice u jednom danu, to su vam zapravo najbolje godine, evo moram vam priznati, tako da vjerujem da ćete ostvariti i ne samo ovo što je sad najavljeno, ali znam da ide sve korak po korak, svi bi htjeli da odjedanput se nešto dogodi, vi ste u svemu uspjeli do sada. Hvala vam, evo najljepša. Hvala vam. Ovo je bilo sve za danas u emisiji 100 lica, naš gost je bio gospodin gradonačelnik Javor Bojan Leš. Hvala lijepo.